и kaj станите. Еве например у моят канал. Днес ще правим клип kako da stavite video na YouTube. Znači to je mnogo zanimljiva stvar. Idete na ovo belo, gore ne na kanal, na sličistu kanal, već na ovo belo gore. Znači ovako treba da vam se otvori ako imate kanal. Idete na ovu strelicu. I sad ako želite, na primjer, ako sakate, pogrešno da ko najdete, znači idete na ovu na Bandicam koju želite. Ja samo vam naglasim za Bandicam. Idete ovdje i stavite ovdje na ovo i stavite mu ime. Znači ja to neću da diram. Ako vi želite, ja to svako radim. Znači izaberite koji, na primjer ja lakše sad nađem, izaberite jednu koji želite gdje šta svega snimali. Znači ovako treba da vam se pokažem. Naprimjer, ovdje imate opis, ovdje oznak, naprimjer, ja se ga, ako napišem ovaj klip, ako sakate da go najde ovaj klip, naprimjer, ili napišite M14, ili napišite, evo, naprimjer, znači ovo neću da vam kažem sam, znači, samo napišite M14, dajte mi subscribe i lakše će možete da me nađete. Znači ovdje imate, na primjer, ako vi se dopadne ovaj klip, na primjer dajte share, subscriber i like. Znači ovdje ništa ne čačkate ovdje da vrnaje, na primjer, znači ovdje ne čačkate ništa. Znači na ovo. Znači to ništa ne čačkate. Ovdje je 3D. Znači ja sam to već provalio i to je mnogo loša provalja. Znači to nikad ne provalite, snimate tako kako to izgleda. Možda. Sad neću snimati, vi probajte to, ali bez veze neki klip, a ne da se uništite vaše što ste ga snimali. Znači ovdje nikako da ne zakačite ovo. Znači da vam samo da vam navijam. A sada, na primjer, ovdje da vam dajem opis, na primjer, Facebook, na primjer, dve tačke, ovo mi je samo za oznak. I idete na Facebook, ovdje registrirajte se na Facebook, ovdje kopirate ovo gore, stavite ga ovdje i ovdje imate već link. A to je kad ste već završili, idete na objavu. Ako ste nešto ispuštili, idete samo na isto ovdje. I sad ovdje, ako želite da isključite, ja ću to sada to uraditi. Idete na ovu strelicu i sada kliknite na ovu prvo šta je sa sinom, da ga izglasite. Ako ne želite da ga izglasite, idite na ovo, na staj. A ako želite da ga izglasite, idete na like. Ja ću idete na like. I sada to vidite, sada to će mi se, neće da, stopirat ću ga da skinuti, znači to je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!